Danas ću vam pokazati postupak pisanog dijeljenja dvoznamenkastog broja jednoznamenkastim kada znamenke dvoznamenkastog broja nisu dijeljive djeliteljem. Broj 87 upisat ću u tablicu mjesnih vrijednosti 8 desetica i 7 jedinica. Dijeljeno 3. Svaku znamenku dijelim brojem 3, tako da najprije dijelim znamenku desetica. 8 dijeljeno 3 je najviše 2. 3 ne može jer 3 puta 3 je 9, a mi imamo samo 8 desetica. Dakle, 8 dijeljeno 3 je najviše 2. 2 puta 3 je 6. Oduzimam. 8 minus 6 je 2 desetice. Ostalo je, ovo je ostatak. Ovom ostatku dopisujem znamenku jedinica, a to je 7. I sad imam 27 dijeljeno 3 je točno 9. Opet množim, 9 puta 3 je 27. Ponovo oduzimanje. 7 minus 7 je 0. 2 minus 2 je 0. Nema ostatka. Sada ću ovaj postupak još jednom ponoviti bez tablice mjesnih vrijednosti. 87 dijeljeno 3 jednako je. Dijelimo. 8 dijeljeno 3 je najviše 2. Množimo. 2 puta 3 je 6. Oduzimamo. 8 minus 6 je 2. 2 je ostatak. Dopisujem 7 jedinica. 27 dijeljeno 3 je točno 9. Množim. 9 puta 3 je 27. Opet oduzimam. 27 minus 27 je 0. Rezultat je 29. Sada ovo dijeljenje mogu provjeriti množenjem. 29 puta 3, pisano množim. 3 puta 9 je 27, 7 zapisujem, 2 desetice pribrajam deseticama. 3 puta 2 je 6 i 2, 8. Rezultat je točan.